Prva tema je zvučna razglednica Hercegovine. Ja ću odmah pozdraviti svog današnjeg gosta. Već se družimo nekih pola sata prije emisije. To je gospodin Ronald Panza, umjetnički koordinator projekta spomenutog naziva Zvuča razglednica Hercegovine. Pa dobar dan i dobro nam došlo. Dobar dan, hvala što ste nas pozvali. Sve nekako posvećeno audio mediju, audio izričaju i tako neću nije uzimati nikakve natuknice, nikakve papire, nikakva pitanja, da mi što manje oči bježe na nebitne stvari. Mi ćemo se posvetiti razgovoru o ovoj zvučnoj razglednici. Kasnije ćemo vidjeti jedan njezin dio, kako to zvuči, da ne kažem izgleda, a vi nam kažete što je to uopće. Pa to je bio i ostao i ostaće zvuk, prije svega zvuk naše lijepe regije Hercegovine. Više tih razglednica, isto jedan, mislim da je Damir Miloš bio pisac koji je nazvao naša mora morima, a ne samo morem. Tako i ja često volim govoriti zapravo o zvukovima, ne samo o jednom zvuku. Radi smo projektu Zvučne razglednice Hercegovine koje smo zapravo dovršili prije jedno dva tjedna. Projekat koji je provodio Omladinski kulturni centar Abrašević, a financirala zapravo Švicarska ambasada. Proveli smo sa pet gradova u Hercegovini, ono što je nama vrlo važno, sa mladim ljudima, sa ljudima koji su prvo prošli naše radionice i bio ih je znatan broj. Da. Evo sada gledatelji kažu, evo dobro, sjeo sam ispred televizora, gledam emisiju, ali kakva zvučna razglednica Hercegovine, kako to izgleda? Mi smo razgovarali ovdje, mladi ljudi su dobili opremu s kojom snimaju određene zvukove iz svojih gradova, iz svojih krajeva. A vi nas malo uvedite na koji način, je li to određeno nekim scenarijem, je li to onako slobodna volja što ćete snimiti ili postoji vrsta dogovora? Slobodna volja se svakako traži kad je u pitanju bilo koji oblik umjetnosti. Međutim, ovdje smo zapravo, kao što nam je poznato, išli u oba smjera. Dakle, mi smo nastupali najprije prema mladim ljudima, postavili smo se u jednaku poziciju, osluškivali smo ono što nam imaju za reći. Pretpostavili smo kako je velika većina njih zapravo rođena u vrijeme, ne poznaje dakle svijet bez društvenih mreža. To je isto jako važno za znat, s obzirom da radi se o srednjoškolcima. Pokušali smo, a neki od nas jesu rođeni u tom starom svijetu, pokušali smo komunicirati s njima. Ovog puta smo izabrali model zvuka kao neki oblik razvojnog aparata za komunikaciju. Ono što smo mi najprije njima nudili jeste prvo opremanje zapravo mogućnosti za uzimanje zvuka, dakle upoznavanje sa opremom, upoznavanje sa samim zvukom, načini slušanja, zašto je to uopće važno, zašto je to uopće potrebno. Zatim smo osluškivali prvo njihove priče u prostoru. Nakon što smo prošli to uvodno predavanje, nakon što smo se družili, išli smo zapravo u prostore i mladi ljudi su pomalo počeli da se otvaraju prema nama, počeli su da nam pokazuju zvukove koji ne samo da su važni za njihov grad, za njihovu općinu i regiju, nego za njih same. Tako da ta zvučna razglednica koja se sastoji od pet cjelina, dakle pet gradova, radili smo u Stocu, u Čapini, u Ljubinju, Trebinju i zaključili sa Mostarom. Znači, svi tih pet razglednica ulaze otprilike u jednosatnu veliku zvučnu razglednicu koja će biti na kraju dostupna kao jedan jedinstven zvučni rad, a naravno koja će se moći slušati kao pet jasno povezanih cjelina. Evo sada će kolege iz režije pustiti jedan mali dio. To je, ja mislim, sirova razglednica. Ona dolazi iz Čapljine. Mi smo onako stavili neke slike. Ne moraju biti povezane s ovim zvukovima. Pa pogledajmo. Ive, koja je najprva? Idemo na željeznicu. Idemo na željeznicu. Sad, koja nam je prva? Da, gore se može popet i normalno sa stepenicama. Ima put, jedna stepenica se ide. Gore ima fin put, gore jako puno ljudi. Ima, koliko se ne varam, 416 stepenica. Ja. Vodiče. Vodiče.
Ronalde, mi smo, televizija, ipak smo morali staviti neke fotografije i video isječke, ali točno vidim gdje je ovdje problem kada stavim fotografije. Ja uopće nisam prvi dio ove minutice slušao ono što se događa u podlozi. A vama je naglasak da netko tko bude imao pristup tome, da upravo sluša ove zvukove, da mu mozak ne procesuira sliku. Naravno, ja odmah moram se nadovezati na ovaj izvjesno izabran zapravo ilustracijski moment. To je naš zapravo još uvijek razvojni proces. Dakle, mi još nismo završili zapravo, iako je projekt završio prije 2 tjedna, mi sami još slušamo materijala jako puno. Uzmili smo skoro 10 sati u svakog grada. Imam 50 sati materijala koje moramo svesti na 1 sat, koji mora biti vrlo smislen, koji mora ilustrirati ono što su mladi ljudi htjeli podijeliti s nama. Među nama vrlo jedan od motivacijskih momenata je bio da mladi ljudi, kako provode dosta vremena na tim društvenim mrežama, zapravo slušaju gledajući. I da zapravo to što nađu preko slušanja, da vide nekim unutarnjim zapravo novim čulom. Dakle, da oni istovremeno kako dijele materijal na društvenim mrežama i slušaju ga i gledaju zapravo, dolaze do neke sinestezije ta dva procesa. Više nisu sigurni kada odu u svakodnevni život da li su nešto čuli i da li su vidjeli. Mi smo htjeli da malo razgraničimo te procese i da ponovo iziđu u prostor, poslušaju svoje lijepe krajolike i da ih zabilježe. Da malo rekalibriraju svoju koncentraciju, ja bih to tako kazao. Upravo tako. Da možda pokažu, nije bitno fotografirati se negdje da ljudi vide da ste bili. Evo, možete nešto i zvučno snimiti, zašto ne? To je, pod navodnicima, neka vrsta avangarde. Ja bih se nadovezao na ovo. Na kraju smo u American Corneru s kojim surađuje Brašević imali radionicu koja je pratila ovaj projekat. Zvala se Zvučni selfie. Upravo ste sad to spomenuli. Isto jedan popularni naziv, ali je vrlo zapravo simboličan za proces koji mladi ljudi danas prolaze. Što znači napraviti neki oblik koncentriranog selfija koji nije samo nešto gdje se namještamo. Prijatelju, dođi, poslušaj gdje sam bio. Molim, poslušaj gdje sam bio. Da, to je, i naravno, intimni prostor ulazi u sve to. Da. Ronalde, kažite nam na koji način će se ove snimljene materijale obrađivati. Ovdje sam, ako me uho dobro služi, čuo neki zvučni efekt. Znači, da. To se obrađuje. Da. Mi smo zapravo se koristili tehnike iz dvije vrste umjetnosti. Dakle, iz ono što bi Englezi rekli sound art i radio art. Dakle, zvučna i radijska umjetnost. Dakle, ukomponirali smo to u jednu cjelinu, što znači da smo koristili načine pripovjedanja. Dakle, ovo radi se o zvučnom pripovjedanju, o pronalasku one priče koja je vrijedno zabilježiti, koja je vrijedno na kraju pokazati. Dakle, kao što sam rekao, mi ćemo to sve staviti u jedan jednosatni rad koji će onda biti dostupan zapravo na websajtu i koji će se moći koristiti zapravo i slušati i kao posebno djelo i kao jedno univerzalno djelo. Materijal je uzet koristeći zapravo zoom snimače ili nagra snimače, dakle ono što je evolucija radijske opreme donijela. Dakle, to je isto važno naznačiti. Mi nismo njima nastupali sa neke visine. Znači, nismo donijeli neku preskupu opremu. Uh-huh. To je oprema koja je danas svakome nabavljiva. Radi se, kao što vi dobro znate, o novinarskim snimačima, koji su Japanci zapravo, gdje su staru tehniku data snimača koji se koriste na snimanju filmova, stavili u male kutije i svake godine dolazi novi model sa sve manjom cijenom. Njima je to zapravo sada svima dostupno. Da, logično. I taj materijal koji smo dobijali preko takvih uređaja, on se u nekim sekvencerima zapravo montira. Možete sami izabrati bilo koji program i onda ga sastavite i na kraju zapravo imate završni proizvod. Mislim da nismo kazali čija je to izvorna ideja bila ovdje i postoji li nešto slično već gotovo vani od koga ste možda dobili ideju? To je izborna ideja naše kolegice projekt menadžerice Kristine Ćorić, koja se naravno nadovezuje na ono što smo ja i kolega i prijatelji Husein Oručević i Boris Filipić inače već radili sa zvukom. Dakle, to je nešto što među nama već godinama postoji kao neki oblik zajedničkog koegzistiranja, rada, zajedno sa otkrivanjem Hercegovine. Mi smo tu spajali zapravo i djecu i regije, mlade ljude zapravo bez ikakvih predrasuda zajedno u jednom novom mediju. Na kraju smo svi otišli, ja moram istaknuti, i svima nam je bio izuzetno važan taj susret sa Popovim poljem. Isto tako, dakle, svi smo se skupili na jednom mjestu na kraju toj jednoj završnoj ekskurziji. Taj jedan nedirnuti krajolik, jedna netaknuta priroda
možda i posljednji dio neke stare, one romantične Hercegovine, koje je potpuno još uvijek ona izgleda onako kao prije 50 godina. I još jedna stvar koju nisam ovdje istaknuo, mi smo cijelo vrijeme ovdje kao konstrukciju projekta zamišljali i izvodili preko stanica bivše Čirine pruge. Dakle, to sam htio pitati. Kakve veze ima pruga s ovim, znači preko stanice je sve išlo? Da, to je naša prije svega mentalna mapa. To je naš unutarnji krajolik gdje smo povezivali zapravo stanice, ne tim redoslijedom, recimo, ali Mostar, Stolac, Čapinu, Bileću, pardon, Ljubinje i Trebinje, mada smo Bileću isto tako i posjetili usput. Htjeli smo zaokružiti taj jedan prostor, napravili smo više krugova po regiji. Ona se pojavljivala kao veliko nadahnuće. Svima skup zajedno je bilo, ne samo nama koje smo vodili, nego i djeci koja su to radila, bilo je neobičan čar užitak otkriva te zaboravljene prostore. U Popovom polju još uvijek žive zapravo sve te stanice. Iako one zapravo, one su sad u koegzistenciji sa prirodom i sa seljanima koji žive dole, ali nisu više naravno upotrebe pruga zatvorena 60. godina prošlog stoljeća. Ali još uvijek su tu ko neki smjerokazi u prostoru. Da, jako puno zvukova, puno materijala uzetih iz svakodnevnice. Dakle, taj zvuk kojim smo se mi bavili zapravo je neinducirani zvuk. I čini mi se da ova pruga daje puno ideja od biciklizma, pa evo do vaše priče. Apsolutno, da. To je zaštitnički znak Hercegovine, nešto što nas je obilježilo. Bila nešto veze sa civilizacijom puno prije zapravo suvremenog doba i vrlo važan moment koji zapravo povezuje cijelu regiju i ističe zapravo razvoj svjesnosti o njenom biodiverzitetu. Ma jasno, i znamo da je svaka pruga neka vrsta i socijalnog, kako bi to kazao, indikatora, jer vi se u vlaku vozite s hrpom drugih ljudi. Uz prugu je život obično bio življi, nicale su možda i trgovina i razna naselja, što inače ne bi, ali to je neka druga priča koju ćemo ostaviti za neku drugu emisiju. Kažite nam, kada ste krenuli to je bilo u 10. mjesecu, je li bilo ovu mladost koju ste okupili oko sebe, bilo teško zainteresirati iz početka, da se oni prvo malo onako zagriju za to što ste vi zamislili? Ne uopće. Da im postane zabavno? Ne uopće, zato što smo imali vrijedne koordinatore koji su zapravo izabrali ljude u Stocu, recimo to bio gradski limeni orkestar, u Čapljini djeca i mladi koji idu u njihovu muzičku akademiju. Dolje i isto tako folklorni ansambl u Ljubinju i Trebinjski mladići i djevojke. Nije, zbog suradnika koji su bili na terenu nismo prepustili slučaju to. Dakle, pomno se izabiralo. Znalo se gdje se ide, prosto se istraživao, čitali smo dosta, pripremali se i slušali. Nisu zapravo bili nekoncentrirani jer smo ih najprije proveli kroz proces slušanja. Oni nisu naviknuti, upravo kao što sam već rekao prije, naviknuti su da prolaze kroz sve to, ne obazirujući se. Evo da smo uzeti primjer Stoca jer smo s njime krenuli. I takako smo dole bili odvedeni na mjesta gdje je Bregava, upravo ona modra rijeka iz Dizdarove poezije. Mogli smo i da vidimo i da čujemo šta to zapravo znači. Kako su se mladi prijavljivali na ovo? Negdje je bio otvoren natječaj ili... Ne, jednostavno preko naših koordinatora, preko razgovora. Dakle, ljudi su znali koju skupinu moramo. Nekoga smo morali izabrati. Nismo mogli, nažalost, sve primiti tu zainteresirano. Mi se čini da sa vremenom, kako što mi smo završili sa projektom, moram priznati, sve više raste interes za njega nakon njegovog. Možda bi se neki drugi gradovi priključili. Svakako. Mi interno opet razgovaramo i o nekim drugim načinima izražavanja. Jasno, zašto ne? Pored ovih vizualnih razglednica, danas snimanih dronovima i ne znam sve kako ne, fino izmiksanih u studijima, zašto ne imate jednu zvučnu razglednicu onako, pa možete tipa turistima dijeliti kao uspomenu jedan mali CD ili ne mora biti danas USB stick. Bilo što, da im ostane ta zvučna uspomena. Nešto drugačije. Ja bih još rekao, bez obzira što taj naziv razglednice odmah asocira na neki turizam i na razvoj samog turizma, izuzetno smo ponosni na činjenicu da je umjetnički dio
cijelu komponentu. Tako je, da i to ne zaboravimo. Da je ona zapravo izuzetno kvalitetno ostvarena i da će biti kao takva dostupna. Upravo onako kako je sama Hercegovina. Lijepa, ali istovremeno i zahtjevna. Jasno. Mi kad pregledavamo svoje materijale koje donesemo s terena, tu se nađe, kako to stranci kažu, ono, bloopersi. Puno nekih zanimljivih stvari koje je kamera uhvatila i koje je zvučnik uhvatio, što inače ne možemo prikazati u programu, a izuzetno je zanimljivo. Imate li vi kakvih anegdota s terena, nešto što ste zabilježili, što ćete možda vi sebi sa strane onako ostaviti kao simpatičnu uspomenu? Pa, bilo kao događaj ili možda čak i zvuk? To je svakako bilo prisutno, ali vjerujte, to se prije svega zadržalo kao neki oblik učenja. Upravo, recimo, primjer situacije iz Popova polja koja vas uči, koja zapravo, to je jedna mala anegdota koja je meni jako draga, postoje, dakle, uz cestu postoji jedan prostor nastambi koji se koristi očito za stoku ili za poljoprivredne aktivnosti. Međutim, u jednoj od tih, kako istražujete taj prostor, u jednom od njih se nalazi stara biljetarnica. Dobro. Znači, biljetarnica jednostavno još uvijek je, dakle, pruga je prestala, to je prostor duhova još od 70-ih godina prošlog stoljeća. Postoji ta biljetarnica zapravo koja je netaknuta, koja je nedirnuta i izuzetno je neobično što zapravo jednom priču koju cijelo vrijeme samo slušate kao dio prošlosti, kao nečeg što možda više nije upotrebljivo, kao nešto što više toliko nije ni važno, odjednom vidite kako prkosi svemu tome. Drugi primjer je recimo most Care Kašiković u Stocu. Ima više stolačkih mostova, naravno, Stolac je grad mostova. I to je taj oblik priče koji smo mi dobili nazad od samih polaznika. Više je tu mostova i to nije najpoznatija čuprija, ali je ta priča o tome kako je jedna zapravo uporna gospođica, gospođa zapravo, još tamo negdje u prelazu stoljeća se postavila nakon osobnog gubitka i zapravo kako je uspjela kao ugostiteljica u tom prostoru zapravo i kako je postala neovisna individua i ostavila spomen na svoju nesretnu ljubav. Lijepo, na kraju ovog razgovora što kazati, nego evo, svi danas imamo u svojim džepovima i mini fotoaparate i mini, kako bi to kazao, snimače zvuka. Snimate ljudi, možda neće biti umjetnički vrijedno, ali bit će vama zanimljivo. A Ronalde, možete evo za kraj, ako je neki projekt sličan ili možda dijametralno drugačiji u najavi, možete nam slobodno otkriti. Još je malo rano za najave. Još sređujemo dojmove jer između ostalog još uvijek moramo dovršiti zapravo konačni proizvod, konačni rad zapravo, iako mi ima već masu različitog materijala. Već imamo ovo što smo čuli, to su terenski snima. Oni su sami po sebi već kao proizvod radionice kvalitetni. Ovo što će na kraju izići je nešto što će trajati dalje u prostoru. Sad trenutno primamo feedback od brojnih ljudi, pa i vas recimo. Ljudi su sve više zainteresirani za ovo. Nakon toga ćemo se odlučiti kako dalje zapravo samo uobličiti ono što sad dobijamo. I mislim da možemo uključiti ovo drugačije, nove različite oblike izražavanja i dalje zapravo njegovati sjećanje, ali i mogućnost razvoja, barem umjetničkom smislu, Hercegovine. Veseli nas čuti završni proizvod. Ronalde, puno hvala na vašem vremenu. Hvala vam.